Zdravo ekipa! I dobrodošli u još jedan crtački video. Danas sam posebno sretna zato što sam odlučila crtati cijeli dan, vjerovali ili ne. Inače uvijek pravim neke manje stikerčiće ili minijaturne crteže, ali danas sam se odlučila za svoj najveći blok, koji nećete vjerovati, predstavlja moj dnevnik u koji zapisujem svašta nešto. Također zajedno sa Nikolom crtamo svoje ruke, ali sada ćemo uzeti jedan papir, iskinuti ga i početi sa crtanjem. Ako vas zanima, u pitanju je format, dobro, gdje to uopšte piše, očigledno nigdje. Prije nego što iskinem papir iz ovog bloka, da vam pokažem Nikolino umjetničko djelo. U pitanju je apstrakcija, a danas ćemo testirati jednu od ovih paletica vodenih boja. Da bi bile zanimljivije, na njih sam nalijepila stikere. A evo kako izgledaju unutra. A pošto neki od vas žele da odmah crtam crnim flomasterom, a drugi olovkom, danas ću ispuniti želju onim drugim. Ekipa, pogodite šta vam prvo skiciram. Da, ovako izgleda svaka skica. Prvo to uradim tehničkom olovkom, a kasnije podebljam markerčićem. I sad svi već sigurno vidite puža. I tu imamo još jednu gljivu i još dva kamenčića. Nacrtala sam i brdašca. Na jednom od njih nalazit će se Zvrkina kućica, zapravo zajednička kućica svih nas, a i vas ekipa. A sad je na redu podebljavanje skice. To mnogo volim raditi ako sam skicu napravila uredno, tako da je jako jednostavno sve okružiti. U ovome baš uživam. A sigurno ste primijetili da svi imaju okice i usta, i kamenčići, i drveće, i brdašca, zato što je sve dio prirode i sve je živo. Iako na prvu možda mislite da kamen nije živ, vjerujte mi jeste. Nacrtala sam i mali splav sa koga možemo posmatrati labudove. Zapravo mamu labud i njenog malog labudića. A sad možete bolje vidjeti kako izgleda čarobno dvorište. Tu imamo puteljak koji vodi do puža, drugi puteljak vodi do jezera. A ovo nije brdašce, nego... Šta mislite šta? Duga! Iako na sebi ima samo tri boje, ostalo nam je još sunce i nekoliko oblačića. A sada vam pokažem svoje nove vodene boje koje sam već isprobala. Na kuticu sam zalijepila malog psa koji me baš uveseljava kad god ga vidim. A boje izgledaju ovako. Dobila sam jedan kartončić na kom sam već isprobala sve nijanse i moram priznati da mi se baš sviđa jer su jako pigmentisane. A tu imam i jednu četkicu koju kada izvučem i ovako sklopim, bude duplo veća. Sreća, pa ovaj put nisam zaboravila vodu i četkice. Evo sad možete vidjeti kojim vam tempom zapravo bojim. Vjerovatno biste se smorili poslije 5 minuta, tako da sve moram poprilično ubrzati, da bi bilo zanimljivo za gledanje. Ali četkica je jako precizna, tako da je zaista pravo uživanje bojati ove slatke tulipane. A evo i ljubičaste, wow, kako dobra nijansa! Ovo cvijeće me sad mnogo podsjeća na jorgovan, a to je zapravo neko izmišljeno vodeno cvijeće. Nikad još nisam vidjela pored rijeke ovakav cvijet, ali pošto mi se boja sviđa, sa njom sam obojala i krov kućice, također vratašca, dodala jedno srce na nebu i još mnoštvo cvjetića. A sada skoknemo na žutu. I ova nijansa je baš lijepa, čini mi se da se zove limun žuta. Pošto mi se puno sviđa, sa njom ću obojati sredinu duge i naravno sunce. Ako ste mislili da su ovo neki ovčica oblačići u žutoj boji, varate se. To su zapravo grmići. Žutom ću obojati cvjetiće koji se nalaze pored gljiva i puža, a također i tijelo, odnosno stopalo puža. A ovo pored njega su njegovi prijatelji kamenčići, koji uživaju u predivnom proljećnom danu, tako da su svi pospali. Ovu sivu boju sam dobila tako da nisam morala miksati crnu i bijelu, kako inače možete sami napraviti sivu. A pečurke će biti crvene. Pošto mi ova presvjetla, jednostavno ću dodati još jedan sloj crvene boje. Odlično je što možemo nadograđivati boje. A umjesto bijelih tufnica, po njima se nalaze srculenca. A jež će biti rozi. Zašto sam rekla jež kada je u pitanju puž? Možda zato što imaju isto zadnje slovo, a to je ž. Mislim da ste već navikli na mene, tako da se možete samo smijati. Putić sam željela obojati smeđom, međutim mislim da će žuti biti mnogo zanimljiviji. Prvo dodam trag vode po putu, a onda po njemu pospem boju. I boja se jednostavno razlije. Ova nijansa zelene je fenomenalna. Toliko je vesela i živahna.
A da li ste nekada pokušali sami izmisliti svoju biljku, koja postoji samo u vašoj glavi, sve dok je ne prenesete na papir? To je jedan od zadataka iz Zaginog dnevnika sreće. Moja biljka je srcolikog oblika i ispunjava želje. A ovim putem želim se zahvaliti svima vama koji mi šaljete prijedloge za crtanje. Redovno čitam vaše poruke i ispunjavam vaše želje. Kako se vama sviđa ova nijansa svijetlo-zelene boje? Ako je nemate, možete je sami napraviti, tako što ćete smiksati tamno-zelenu i žutu, možda čak i malo bijele. I evo ga ekipa, moje dvorište postaje sve ljepše i ljepše. Mada ima još jako puno posla, moramo bojati sva brdašca, a na kraju i nebo. A najviše mi se sviđa bojenje drveća i žbunića. Zanimljivo je praviti i osmišljavati sam svoje dvorište. Koje biste vi cvijeće posadili i koje biste životinjice u njemu imali? Za sad ima mačka i labudove i puža. Zamislite da imate puža kao ljubimca. Mada ekipa, nešto sam čula da on voli jesti svakakve biljčice, tako da vam možda pojede omiljeno cvijeće. Ali ko bi mu zamirao kad je ovako sladak? A da li ste nekada u prirodi vidjeli maleckog puža koji ima najmanju kućicu? Oni su mi najslađi. I oko njega ćemo dodati puno trave da bude još sretniji. A biljkama ćemo listiće obojati nešto malo tamnijom. I gotovo je sve osim neba, najvećeg dijela slike. Sad ćemo njega ukrasiti. A ono što mi se posebno sviđa kod ovih paletica jeste što ih možemo izvaditi iz kutice. Tako da mi ovaj put treba bijela i plava. Smiksala sam najljepšu nijansu svijetlo plave, tako što sam uzela teget plavu i bijelu. I ovom najvećom četkom sam bukvalno okupala svoj crtež. A tek onda uzimam na četkicu boju, samo je malo tapnem i pogledajte ovo. Nebo kao da se kreće. Baš mi se sviđa taj efekat. Ostalo mi je da obojim još neke detalje. Kao na primjer zvrkana. On je sav šaren, na sebi ima smeđu i žutu boju i neku crnu koju mu danas ne želim staviti. Ne zaboravimo lokvanje, a evo na koji način crtam boriće, izgledaju kao da su frčkavi. I malo po malo, uz svaki novi detalj, crtež izgleda sve ljepše i ljepše. A ja trenutno izgledam kao neki zeko koji skakuće u naokolo, sa jednog dijela crteža na drugi, ali to mi je omiljeni dio. Budući da sam sve obojala, sad su u pitanju samo minijaturni simpatični detalji koji uvijek ostavim za kraj, kao šlag na torti. A sada vam pokažem detalje. Koji se vama dio slike najviše sviđa? Kućicu sa dvorištem i zvrkom, jezerce sa mamom labudom i njenim labudićem, dio sa cvijećem i žbunićima i lijevo moj omiljeni dio sa pužem. Još samo da uslikam svoje umjetničko djelo. Eto ekipa, vidjeli ste koliki sam format uzela, a na kraju sam ga potpuno ispunila bojama i detaljima. Nadam se da vam se svidio ovaj crtež i nadam se da ćete i vi naslikati svoje dvorište iz snova. A ako vam se svidio ovaj video, lajkujte ga i subskrajbujte se na naš kanal, a mi se družimo u nekom od idućih videa. Bravo ekipa!